Starica. Starica me na krevet položila i vjeru tim činom u meni umnožila. Starica je umrla u mukama, još se sjećam je među njenim rukama. Kad me za krevet prikovala, da izgovorim riječi molitve me primorala. Mudre i pažljive riječi mi je priopćila, kao da me u nebesko društvo prikopčila. Starica je 4 krunice dnevno molila. U meni nešto ludošću svojom je slomila. Kad me zadobila, bio sam još sasvim mali. Moja duša poželjela je sve da hvali. Bez puno škole, ali bistra je bivala. U svojoj jednostavnosti je prebivala. Kad života joj je već bilo dosta, životnoga oka boja joj tužnija posta. Dok odrastao sam, nije znala, kao oganj duša mi se zapalila. Porcijunkulskim oprostom duša se moja zahvalila. Otišla je vjerno u mukama, još se sjećam je među njenim rukama.